Na test nam je danas stigao automobil koji je kroz povijest bio ulaznica u svijet premium njemačkih automobila. Možda vam izgleda poznato, možda vas podsjeća na neki stari model. Puno toga o ovom autu moramo razjasniti, pa onda bolje da ne gubimo vrijeme. Dame i gospodo, potpuno novi Audi A5. U početku se zvao Audi 80, onda je 1994. godine promijenio ime te je postao A4, kako ga uostalom i svi znamo. A sada je opet došlo vrijeme za promjenu imena, ili kako je Audi rekao, novo poglavlje. A4 je tako postao A5, čime je dobio malo više centimetara, ali i kupe liniju po čemu je prijašnji A5 bio poznat. Od njegovih početaka pa do sada svašta se toga promijenilo, no jedno je ostalo isto. Ovaj auto dolazi kao limuzina i kao karavan, odnosno kao avant kako Njemci kažu. Upravo jedan takav model stigao je i nama na test. Moramo priznati, dizajnerski je ovdje odrađen jako dobar posao. Auto krasi dinamički i sportski izgled, kakav uostalom i priliči jednom Audiju. Sprijeda imamo ovu sačastu 3D masku koja je napravljena zapravo kao cijela jedna velika sača. Ovdje imamo usisnike zraka i imamo ova pametna prednja svjetla koja plešu kada otključate automobil. Boja na ovom našem testnom primjerku zove se Horizont plava, a jedan jako zgodan detalj su i ove potpuno minimalističke ručice za otvaranje vrata. Kupe linija na našoj A5-ici ovdje straga spušta se u spoiler, a tu imamo i takozvana OLED stražnja svjetla koja mogu svjetliti na čak 8 različitih načina. Zapremnina prtljažnika u ovoj Avant verziji iznosi 476 litara, a kada spustite stražnja sjedala ovdje na ručici, dobit ćete prtljažnik zapremnine od preko 1400 litara. Karavani su poznati kao jako praktični automobili, a praktičnosti u prilog i ovog našeg modela ide i elektronički ugrađena kuka. Straga imamo dovoljno prostora za 2 putnika, a ovaj treći koji se vozi tu u sredini se neće baš dobro provesti zbog dosta visokog tunela. A kad smo već kod tunela, ovaj auto ima i tunel za skije, odnosno cijeli ovaj središnji dio možete spustiti. U ovom automobilu imamo 3 izofiksa, 2 ovdje straga i 1 naprijed, a s obzirom da je ovaj auto poznat i kao poslovni auto, tu iza imamo i jako dobro pozicionirane kukice za objesiti sakoiće. Fakat su dobre jer se nalaze praktički tu na vratima i onda kad objesite sako neće vam smetati kada gledate u mrtvi kut. Pitate se što radim na suvozačevom mjestu? Pa namještam radio, igram igrice, gledam filmove, jer ovaj automobil ima takozvanu digitalnu pozornicu. Radi se o 3 ekrana koji se nalaze duž cijelog kokpita, što znači da i suvozač ima svoj ekran na kojem može pratiti također sve relevantne informacije tijekom vožnje, između ostalog i brzinu kojom se automobil kreće. Što znači da mogu lijepo gledati koliko vozač vozi i prigovarati mu tijekom vožnje da vozi previše ili premalo. Ta digitalna pozornica je jako fora, no sama izvedba njezina je pomalo glomazna. Ovaj vozačev displej mi je još ok, tu između volana sve vidim, no ovaj glavni ekran mi je malo prevelik i previše strši iz kokpita. Što se tiče materijala iznutra, imamo puno, pa ja bih rekla i previše piano plastike. I ja bih stvarno voljela da proizvođači automobila prestanu stavljati tu piano plastiku u automobile, jer taj trend je totalno pase i sve što sad imamo je puno crne plastike koja se jako packa i dosta teško održava. No imamo ovdje i nekih materijala koji se meni baš jako sviđaju. Za početak, to je ovaj sa strane neki kao metal koji izgleda jako efektno. Imamo kožu i imamo uvijek nam dragu alkantaru, ne samo na kokpitu, već i ovdje na sjedalima. Kada sve to stavimo na hrpu i tome još dodamo ove efektne crvene šavove, na stranu što ja mislila o nekim materijalima, ali unutrašnjost izgleda jako lijepo.
A kada smo već kod unutrašnjosti, za nju kažu da tu tehnologija susreće udobnost. No ja bih ih samo ispravila i dodala da tu tehnologija susreće sportsku udobnost i to ponajviše zahvaljujući ovim divnim S-Line sjedalima. A sada konačno idemo tamo gdje je Audiju i mjesto, na cestu. Novi Audi A5 pokreću benzinski i dizelski motori koji su blago elektrificirani pa se zovu blagi hibridi. Ovaj naš testni je dizel, njihov poznati 2.0 TDI sa ukupno 204 konja, a uz pomoć ove nove tehnologije on još manje troši. I ne samo da manje troši, već uz pomoć te nove tehnologije ima i više snage. Audi kaže da je to zapravo savršena simbioza. U gradu gdje se većinom vozimo stani kreni, ovaj automobil pri manjim brzinama može voziti samo na struju, što onda naravno opet utječe na potrošnju koja je prosječna u ovom modelu 7,9 litara. Novi automobil na svoje dolazi zapravo van grada gdje do izražaja dolazi njegova dorađena šasija koja nudi sjajan miks između udobnosti i agilnosti. Ovaj se u ovom automobilu nešto je tvrđi, onako baš čvrst njemački, što vam daje neko dodatno samopouzdanje kada se vozite po zavojima. A ako želite još više samopouzdanja, samo se prebacite u sportski način vožnje. Inače, pogon u automobilu je na svim kotačima, to je onaj poznati Audijev Quattro, a što daje vozačima i dodatnu dozu samopouzdanja kada su za volanom. Što se tiče samog položaja za volanom, on je nešto niži, što je i tipično za malo sportskije automobile, a ono što je super, vožnju, odnosno sve važne informacije tijekom vožnje moći ćete pratiti i na head-up displeju koji je sjajan i koji vam čak pokazuje na kojoj ste nadmorskoj visini. Ovaj model ostao je praktičan, pogotovo u ovoj karavanskoj verziji, a ulaskom u A5 svijet nije dobio samo lijepe sportske linije, već je postao zapravo i puno zabavniji automobil na cesti.